Ako se sjećamo, prošlu nedjelju sam govorio na temu gdje radi tvoja vjera, gdje smo razmatrali da prava vjera koju Bog dade čovjeku je životna, odnosno djelatna. Jakov kaže u svojoj poslanici, vjera bez djela je mrtva. Što znači, ako je vjera ušla u čovjeka, ona se očituje djelima ljubavi koje je Bog unaprijed pripremio da Boži narod u njih uđe, ili da se sam Bog očituje kroz djela. Njih Biblija naziva djela ljubave, ljubave Božje, ne čovjekove ljubave, ne pristrane ljubave, nego to su djela Božjeg čovjekoljublja. I interesantno je da kad čovjek živi u tim djelima, on je sam nahranjen, sam ozdravljen, sam vesel i ta djela postaju čovjeku hrana. Isus je rekao za svoj ljudski život, djela koje je meni Otac dao da činim, odnosno činiti Očevu volju, moja je hrana. I rekao je učenicima, vi tu hranu ne poznajete u to vrijeme. Kasnije su je upoznale. Ovoga jutra bi se naslonio na tu poruku i govorio bi o nečemu što može spriječiti vjeru koja već jeste u čovjeku da se manifestira. Koristit ću neke izraze od jednog pisca, pokojnog već, brata u Kristu, kojeg sam spomenuo i prošli put, kojeg sam otkrio tek nedavno i jako se radujem tome jer sam nekako u njemu našao srodnu dušu. Radujem se vidjeti da u svim stoljećima kad ljudi traže Boga dobivaju iste objave, ista otkrivenja, jer je Bog isti uvijek, nikad se ne mijenja. Tako da sam nazvao ovu poruku vjera i beskonačno odreknuće. I počeo bi sa jednom pričom o jednom predmetu u mom uredu. Jednom predmetu kojeg danas nalazimo u svim gotovo uredima, a radi se o pisaču ili kako se kaže na neki drugi jezik, printeru. Vjerujem da više ne znam šta je to printer, ali ja sam malo zaguljen da kad god mogu koristim hrvatske riječi u Hrvatskoj. Slovenske u Sloveniji, a engleske u engleskom govornom području. Čuo sam da postoji čak danas i ozbiljna nagrada za to ako bilo tko, možemo se svi uključiti za neku riječ koju, za koju nemamo hrvatski izraz, damo predlog i ako se ona usvoji dobije se, mislim, 25.000 kuna. Tako da postoje recimo danas neke riječi koje mi koristimo, koje su stvari u korijenu engleske, a nemamo hrvatsku ili slovensku riječ. I svi su ljudi pozvani u Hrvatskoj predlagati hrvatske riječi, nove riječi, i ako se ta riječ prihvati, dobije se vrlo interesantna nagrada. Ko zna, možda se i uključi. Ne toliko radi nagrade, nego radi patriotizma. Dakle, ja u svom uredu, kao i većina ljudi, imam jedan pisač i on služi točno određenoj svrsi. On ne služi da se u njemu radi tost, iako se može pokušati, ali neće se uspjeti. Njegova svrha je blagosloviti one koji se njime služe, tako da na papir ispiše točno što se traži. Ako to radi, onda možemo reći da je taj pisač blagoslovljen i da blagoslivlja druge. Jer radi ono za što je stvoren. I u tu svrhu vrlo važna komponenta u pisaču je nešto što se zove toner. A toner je spremnik koji sebi sadrži prah za ispisivanje. Dakle, bez tonera printer neće moći raditi ono za što je stvoren. I pri stavljanju tonera, kad se on stavlja unutra, može se previdjeti jedna stvar, jedna mala trakica koja se nalazi usred tonera i povučena je cijelom njegovom dužinom. Ako se ona ne izvuče, a stavi se toner unutra, iako je toner u pisaču, neće moći ispisivati. Dakle, slikovito govoreći, iako je život u pisaču, taj život neće moći izlaziti van, jer je potrebno izvući trakicu i nikad je više ne vraćati nazad. Dakle, jel imamo sliku? Toner je unutra, pod navodnike život je unutra, sve izgleda u redu, osoba želi izvući život iz tonera, odnosno ispis, ne funkcionira. Zbog čega? Jer ima nešto unutra što treba biti izvučeno van i nikako ne vraćati nazad. I onda to
radi kako treba. Dakle, kad čovjek primi vjeru, kad postane svjestan Boga i svjestan i razumije evanđelje i kad sklopi savez s Bogom, čovjeka ispuni vjera. I po toj vjeri čovjek biva oživljen i biva neizrecivo, kaže pismo, na razne načine blagoslovljen. Pismo jasno kaže da su vjernici od Boga, ja ću iskoristiti izraz, ekstremno blagoslovljeni. I taj život je prvenstveno beskrajni blagoslov za čovjekovu dušu. A u vječnosti će biti također neizrecivi materijalni blagoslov. Ozbiljan materijalni blagoslov. Ali on počinje sa blagoslovom duše. I čovjek na zemlji u stvari na razne načine traži da mu je duša blagoslovljena. Želi imati blagoslovljenu dušu. I pismo jasno kaže na puno mjesta da biti u Kristu, posjedovati vjeru i hodati vjerom ima ovu posljedicu. Biti blagoslovljen i biti blagoslovan. Odnosno, biti ispunjen životom i biti životvoran. Dakle, da taj život onda istječe prema vani. Pročitat ćemo neke redke. U Efežanima 1, 2 i 3 piše: Milostav mi mir od Boga, Oca našega i Gospodina Isusa Krista. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našeg Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu. Primijetimo da je blagoslivljanje vjernika od strane Boga ovdje navedeno kao prošlo svršeno vrijeme. Dakle, to se već dogodilo. U 1. Korinćanima 1.4.5 piše: Zahvaljujem Bogu svojemu svakda za vas zbog milosti Božije koja vam je dana u Kristu Isusu. U njemu se obogatiste u svemu, u svakoj riječi i svakoj spoznaji. Što znači biti bogat svakom riječi? Isus je rekao da su riječi poput stvari koje čovjek vadi iz riznice ili skladišta svog srca. Tako, bogatstvo životom se i očituje riječima i načinom na koje razne riječi izlaze iz čovjeka. Duša koja je bogata obiluje riječima divnim. Kaže psalmista: iz srca mi naviru riječi divne. Ne samo divne riječi, već i način na koje te riječi izlaze. Kaže za Mesiju kao čovjeka, psalam 45, po usnama te se milina preljeva. Blago te se preljeva preko tvojih usta. Tako da bogato srce se manifestira bogatstvom u komunikaciji. Verbalnoj i neverbalnoj. Jer mi komuniciramo riječima i gestama. Voli li neko kad nešto kaže, kad neko, na primjer, zakoluta očima? E vidite, taj život ne koluta očima. Voli li neko kad se nekim komunicira pa se taj neko namršti? E taj život vjere se ne mršti. Voli li neko kad se nekim priča i ne može doći nikako na red da priča? E vidite, taj život je strpljiv i strpljivo sluša i pušta drugoga da priča. Jer je iznutra zadovoljan. Pa ne treba nametati svoju priču. Jer je iznutra bogat. Bogat čovjek je miran čovjek. Ako mu je srce tamo gdje treba, naravno. Jedan slovenski pisac, mislim da je Prešen, je rekao da bi čovjek bio sretan, on mora biti jako bogat. Pod jednim uvjetom. Da je siguran da njegovo bogatstvo niko nikada ne može uzeti. Da je bogat i da je njegovo bogatstvo sigurno. Isus kaže: ne sakupljajte bogatstvo na zemlji. Tamo ono može iz raznih razloga nestati. Već ono nebesko kojeg niko ne može taknuti. I Bog želi da su njegova djeca svjesna svog obilnog, beskrajnog bogatstva. I vjera čini čovjeka svjesnim tog bogatstva. Vječnog bogatstva i bogatstva vlastite duše i obilja koje može stalno primati, koje mu je stalno pri ruci i na raspolaganju. Kaže još jedan redak u 1. Petrovo 1.3-5. Blagoslovljen Bog i Otac našeg Gospodina Isusa Krista, koji nas po velikom milosrđu svojemu uskrsnućem Isusa Krista od mrtvih
na novo rodi za živu nadu, za baštinu neraspadljivu, neokaljanu i neuvelu, pohranjenu na nebesima, za vas. Vas koje snaga Božja po vjeri čuva za spasenje, spremno da se objavi, pardon, u posljednje vrijeme. I još jedan redak, onaj poznati Isusov redak iz Ivana 10, gdje on govori o sebi kao pastiru dobrom, gdje on kaže: ja sam došao da moje ovce imaju život, i to život u izobilju. Dakle, primivši vjeru, vjernik se obogatio nepresušnim resursima Božje milosti. Nepresušni. Po vjeri čovjek je dobio potpuno oproštenje grijeha. Novo rođenje. Postao i postala je dijete Božije. Baštenik Božiji. Sugrađanin sveti. Stanovnik nebesa. Hram Svetog Duha i živi kamen vječnog veličanstvenog Božjeg hrama crkve. Obogatio se nepresušnim mirom, nadom, dobrotom, ljubavlju, unutarnjom snagom i postao je beskrajno materijalno bogat. To materijalno bogatstvo čeka ga o uskrsnuću. Znači, mora malo pričekati na beskrajno materijalno bogatstvo. Bogatstvo koje se više ne može uništiti. Sam blagoslov koji imamo na zemlji materijalni će nestati. On će se raspasti prije ili kasnije, ali riječ Božja jasno kaže da je Bog za svoju djecu pripremio i beskrajni materijalni blagoslov u vječnosti. Mislim da za razliku od života na zemlji, tada taj materijalni blagoslov stvarno stanovnicima vječnosti neće značiti ništa. Ali će ga posjedovati. Sad se postavlja pitanje zašto često mi vjernici ne osjećamo da obilujemo životom. Zašto često izgledamo i ponašamo se kao neblagoslovljeni. I ako smo neblagoslovljeni, onda nismo ni blagoslov. Blagoslovljen čovjek je blagoslov. Neblagoslovljen čovjek je blagoslov. Dakle, vrlo je važno znati da pismo jasno kaže da je vjernik blagoslovljen. Da je on od Boga beskrajno blagoslovljen. I sad se postavlja pitanje, ako to jeste tako, a jeste, zašto vjernik, ako je tako, to ne doživljava? I zašto ne hoda u tome? Zašto to nije njegova stvarnost? Zašto to nije većina njegovog života, kažem, ako nije? E, da bi došli do tog odgovora, vratit ćemo se na priču o pisaču. Dakle, u toj priči sjetimo se, toner je slika novog života po vjeri. Dakle, po vjeri u nas je Bog stavio novo srce u koje on deponira i želi deponirati život u izobilju. Ne neke kapljice života, nego u izobilju. Toner nije savršena slika, zato što se toner može potrošiti. Onda ga treba mijenjati. Ali zamislimo da postoji toner koji može stalno, bez prestanka, biti snabdjevan tim prahom. Dan i noć. Dakle, primivši vjeru, vjernik je primio nepresušan izvor života. Međutim, da bi se vjera aktivirala, mora se izvući, deaktivirati jedina stvar koja ju može zaustaviti. Dakle, postoji stvar, stanje, za koje Isus kaže da iako čovjek ima vjeru, može zaustaviti tu vjeru, odnosno zaustavlja je, da ona ne radi. I onda to nešto treba izvući van. Isus je to izrazio ovim riječima. Ako dakle tko hoće ići za mnom, dakle hodati vjerom, neka se odrekne samog sebe. Neka uzme svoj križ, nek me slijedi. Tko hoće sačuvati svoj život, izgubit će ga. A tko izgubi život radi mene, naći će ga. I sad ćemo promotriti malo u čemu je kvaka. Dakle, djelatnost vjere je uvjetovana nečim što ovaj danski pisac je nazvao beskonačno odreknuće. A beskonačno odreknuće je odricanje svih prava na vlastiti život. Beskonačno odreknuće je moment u kojem vjernik shvati, i kao što je nekad molio Boga da mu oprosti grijehe, jer je shvatio da postoji Bog, da između njega i Boga postoji zid, da je taj zid čovjekov vlastiti grijeh, i onda je
zazvao gospodina Isusa, priznao da je grešnik, pozvao njegovu milost i primio milost. Jer je milost na križu omogućena za grešnike. E sada, hodajući vjerom, hodajući kršćanski život, vjernik će primijetiti da taj život ne funkcionira kao što bi trebao. Onda je potrebno da dođe do sljedećeg iskustva. Iskustva beskonačnog odreknuća. Da ima jedan moment kada se on ili ona zaista zaustavi u svom hodu, u svom životu i otprilike dođe do ove točke. Da ozbiljno kaže Bogu, ili ću iskusiti beskonačno odreknuće ili me ubi. Jer ne želim živjeti neki polovični kršćanski život. Želim to. Jer je Isus rekao onima koji mu vjeruju, nećete moći imati to izobilje. Ako se ne desi odreknuće, ako se ne odreknete, čega? On je to nazvao sebe. Ali vidjet ćemo, to pismo opisuje, jer ne znamo mi sami po sebi ni šta to znači odreći se sebe. Jer to znači ubiti se? Jer to znači otići živjeti u neki samostan? Što to točno znači? Sjetimo se da Biblija u Novom Savezu se uvijek bavi nutrinom čovjeka, srcem čovjeka. Dakle, kao što rekao, djelatnost vjere, da bi vjera bila živa, da bi se kretala kroz čovjeka, potrebno je beskonačno odreknuće. Kada se desi beskonačno odreknuće, čovjek postaje Isusov sluga. I on zna da je od tog trena on Isusov sluga. I čini, ako tako mogu reći, Isusa svojim gospodarom. Pri spasenju Isus mu postaje spasitelj. Zato je spašen. Ali nije svakom spašenom čovjeku Isus gospodar. Nemojmo se varati. Jel može neko reći amen na to? Možda nije lako nama koji odrastamo u demokraciji razumjeti pojam gospodarstva. Gospodar ima potpunu vlast i moć nad objektom svog gospodstva. Ako to prenesemo na relaciju čovjek-životinja, postaje nam malo jasnije. Neki među nama imaju ovce. Zamislite sad vi koji imate ovce, da se vratite kući i da ovca jedna progovori i kaže, slušaj dragi, evo ovako, od danas ne može sve po tvome. 70% ću te slušati, ali 30% ću ja raditi što god ja hoću. Evo, od danas molim kad se kava pije u kući da se i meni skuha jedna i donese mi se topla. Inače ti neće biti više ovca. Može? Ja mislim da ovca ne bi bila samo ošišana u skoroj budućnosti, već bi neki od nas blagovali sa zahvalnošću tu ovcu. Dakle, pojam gospodstva i gospodarstva je vrlo važno razumjeti. I beskonačno odreknuće znači da je čovjek prvo želi, odnosno prvo razumije, da bez toga vjera neće živjeti. Iako je tu, ona je tu, toner je u printeru, ne treba je tražiti, ne treba zvat sa neba. Tu je. Sa svim svojim resursima, sa svim svojim bogatstvima. Tu je. Treba samo izvući trakicu. Ali je neće Bog izvući. Isus nije rekao, ko dođe k meni i ja učinim da se on odrekne. Ne, ko dođe k meni, on se mora odreći svog života i onda će ovaj život koji ja živim, koji Isus živi, funkcionirati u njegovom životu. Tako on kaže. Dakle, u momentu kada vjernik staje na putu svog života, shvati ovo, prihvati i stane i svom Bogu kaže, dosta je bilo. Ja se odričem prava i da vladam nad svojim životom. Vladaj nada mnom. Vladaj. Upravljaj. Svakim dijelom mog života. Tog trena se vjera pali. Tog trena počne se zagrijavati. Nepatvoreno. Originalno. Imati Isusa za gospodara znači da u svemu on ima prvu i posljednju riječ. U svemu. Ama baš u svemu. Beskonačno odreknuće je odluka jednom za vječnost, ali također i svakodnevno odlučivanje. Bez beskonačnog odreknuća vjera ne djeluje.
A Isus je kao čovjek u odnosu prema Ocu živio životom beskonačnog odreknuća. Ovako je rekao za sebe. Zaista, zaista kažem vam, sin ne može sam od sebe činiti ništa, doli što vidi da čini otac. Što on čini, to jednako i sin čini, jer otac ljubi sina i pokazuje mu sve što čini. Ivan 5, 19-20. Isus je jedini koji nije mogao činiti suprotno onoga što čini otac, jer nije imao prirodu koja može učiniti suprotno. Po tome je on, to je jedan od dokaza da je on Bog u tijelu. Mi imamo problem, mi možemo činiti ono što nije Otcu po volji. To je naš problem. Ali on kao čovjek živio tim principom. Ja bih rekao da je on možda mogao uključiti u sebi želju, ali on je jedini koji je prirodno ovako živio. Mi imamo problem što u svom tijelu još uvijek imamo ostatke one stare prirode. Zato je ovo bitna stvar i možda je bolje pogledati kako je to Pavao stavio u riječi za sebe, jer on je običan čovjek kao i mi. On je shvatio ovaj princip, apostol Pavao, prigrlio ga i učio one koji su se dali poučiti. Beskonačno odreknuće izrazio je riječima: živim, ali ne više ja, nego Krist živi u meni. Život koji sad provodim u tijelu živim u vjeri, u Sina Božjega koji me je ljubio i predao samog sebe za mene. Galaćani 2.20. A na ovome, u ovome retku koji ću sad pročitati, ja bih rekao to je još bolje izrazio. Čitam i suvremeno prijevode. A sve što mi je bilo vrijedno, sad smatram bezvrijednim zbog Krista. Što više, smatram da je sve bezvrijedno u usporedbi s najvećom vrijednosti, spoznavam Isusa, moga gospodara. Zbog Krista sam sve ostavio. Sve što sam smatrao važnim, smatram smećem, samo da dobijem Krista. Filipljanima 3.7.8 i u nastavku kaže u suvremenom prijevodu: jer vidim da je to jedini način. Jer vidim da je to jedini način. I sad ću ponovo pročitati ove retke, ali ubacit ću ove izraze koje sam koristio malo prije. Što više smat, kaže, a sve što mi je bilo vrijedno, vlast nad svojim životom sad smatram bezvrijednim. Što je čovjeku najvrijednije? Pa njegov vlastiti život i dojam da on vlada nad životom. Vrlo lako je vidjeti mjeru odreknuća. Naša mjera odreknuća jednaka je mjeri u kojoj se uvrijedimo kad nas neko na neki način povrijedi. To je mjera odreknuća. Ako se još lako vrijeđamo, znači da je odreknuće sve samo ne beskonačno. Vrlo djelomično. Ako ga i uopće ima. Kada se čovjek odrekne nečega, onda njega ne vrijeđa nečiji tretman o tome nečemu. Jer to više nije njegov posao. Jel to ima smisla? Postoje neke stvari u mom životu, vezane za neke materijalne stvari, vezane za obitelj koju sam se ja odrekao. Odrekao sam se, neka neko drugi to ima. Svim srcem sam se odrekao, ne treba mi. I kako će taj neko to tretirati, više mene ne uzbuđuje. Jer sam se ja toga odrekao. Tako da mjera beskonačnog odreknuća ili odreknuća se vidi po uvredljivosti. Mjeri uvredljivosti. Ne treba to tražiti. Od sljedećih 7 dana povrijedit ćete mnogi puno puta. I sada, ako se želimo baviti sa ovim, s ovom istinom, možemo sljedeći tjedan vidjeti dokle smo stigli u svom odreknuću. U redu. Neko nas može povrijediti riječi, dijelom, nekim propustom prema nama, nekim tretmanom za koje mislimo da nismo to zaslužili, ali to je sve dobro. Jer to nam pokazuje gdje smo u beskonačnom odreknuću. A samo beskonačno odreknuće daje beskonačnu vjeru. Beskonačno odreknuće je beskonačno. Odrekao sam se prava da vladam nad svojim životom sad, sutra, prekstra i za uvijek. Amen.
Dakle, čitam još jednom. Kaže, a sve što mi je bilo vrijedno, odnosno vlast nad svojim životom, sad smatram bezvrijednim zbog Krista. Štoviše, smatram da je sve bezvrijedno u usporedbi s najvećom vrijednosti spoznajom Isusa, moga gospodara. Zbog Krista sam se svega odrekao. I sve što sam smatrao važnim, smatram smećem samo da dobijem Krista. Jer vidim da je to jedini način. Vjera se dobiva na dar, ali ne djeluje bez beskonačnog odreknuća. Čim se dogodi beskonačno odreknuće, ove Isusove riječi u čovjekovoj duši i kroz čovjekovu dušu postaju stvarnost. Ove koje ću sad pročitati. Ako je tko žedan, neka dođe k meni. Neka pije koji vjeruje u mene. Jer kao što stoji pisano, iz njegove ili njezine nutrine će poteći potoci žive vode. To reče za duha kojeg su imali primiti oni što vjeruju u njega. Amen. Neka vas Bog sve blagoslovi. Potičem nas da ovoga jutra za kraj na temu beskonačnog odreknuća se pomolimo jedno za druge. Ohrabrujem sve nas da iskoristimo sljedeći tjedan pitajući Boga, gdje sam ja, Bože, u beskonačnom odreknuću? Ja želim vidjeti se, doživjeti se, kako me Biblija opisuje, da sam ekstremno neizrecivo bogat ili bogata u tebe. Da u sebi imam blaga koja sve firme ovoga svijeta da skupe novce ne mogu ih kupiti. Dobio sam i dobila sam ih na dar. Ne želim da su u meni uspavani i ne želim tu trakicu samovolje i gospodstva nad sobom. Ja je želim izvući sebe u potpunosti i ne vraćati je više nikad nazad. Neka vas Bog blagoslovi. Možemo se pomoliti za drugo.